koja je jedna od urednica, a pozdravljam ovom prigodom i našeg gradonačelnika koji je ovdje nazočan i želim zahvaliti i to bi se ovako reklo da ne bi ravnateljice Snježane Pokorni možda ne bi danas prisustvovali ovom činu. Jer smatram da je definitivno veliki izazov. Pominjem bio građa koja je korištena isključivo ona koja je pohranjena u fundusima muzeja i galerija i doista da nije bilo njih ne znam što bi ova knjiga uistinu mogla prikazati. Koncepcijski smo mi podijelili reprodukcije unutar knjige u 4 grupe. S jedne strane vodeći se za tekstom Ivana Šimata-Banova. Interpretacija kolege Ive Šimata-Banova čini mi se da je doista primjerna. Primjerna je u, rekao bi se, u analitičkom dijelu, jer on pristupa morfološki, pristupa kao političar umjetnosti koji pozna kontekst vremena. Počeo sisati u glavi, onda vidim nakon ove knjige da će trebati još mnogo toga raditi i istraživati gdje su zapravo njegova djela. Jedno takvo ravno djelo, Kamen sa djetetom koje svadi, dakle koje se igra sa sledljivo.